Ja sam Marko Kalčić, nadam se da me čujete. Pozdravljam sve kolegice i kolege te organizatore ovog zanimljivog i važnog seminara. Kolegica Alka Vrsalović i ja pripremili smo za vas kratko izlaganje na temu Izabrati francuski kao drugi strani jezik, koji su argumenti. Mi ćemo eto neke stvari malo sistematizirati, ponoviti, neke teme su se jednostavno morale priklopiti. I nakon niza izlaganja mislim da je već dosta toga bilo rečeno, ali eto, nije na odmet ponoviti neke argumente za učenje francuskog, a onda će Alka nastaviti o samoj nastavi francuskog jezika u gimnazijama, oblicima nastave i svojim lijepim iskustvima sa kazalištem u nastavi. Dakle, zašto učiti strani jezik uopće, pitamo se ovdje. Dakle, razvijamo kognitivne sposobnosti, koncentraciju, postajemo senzibilni za ostale strane jezike i različite zvukove. Učenjem stranog jezika učimo i u drugoj kulturi, te mijenjamo pogled na svijet, što je izrazito važno. Učenje stranog jezika nam skreće pozornost i na materinski jezik. Mogli bismo reći da danas nije dovoljno govoriti samo jedan strani jezik, a zašto baš francuski? Koji su argumenti da francuski bude zastupljen u nastavi u srednjim školama, gimnazijama, ali i šire na obrazovnoj vertikali o kojoj smo imali prilike čuti u prethodnim izlaganjima? Dakle, francuski je jezik koji se govori na 5 kontinenata, kao što smo već mogli čuti, ali eto još neki detalji. 2014. godine govorilo se o 274 milijuna ljudi koji govore francuski, do 2050. predviđa se 600 milijuna ljudi koji će govoriti francuski na 5 kontinenta. Dakle, to nije samo Francuska, to su i druge zemlje u svijetu. Oko 125 milijuna ljudi uči francuski jezik, što je isto vrlo indikativno. To je jezik, dakle, međunarodne komunikacije. Nakon engleskog, to je jezik koji se najviše uči u svijetu, a peti je najrašireniji jezik na svijetu isto tako. To je, dakle, prednost na tržištu rada, u pronalaženju posla, odmah nakon engleskog. U Hrvatskoj mogli bismo pričati o turizmu koji je u većoj mjeri zastupljen, ali također i u ostalim gospodarskim djelatnostima, kao, na primjer, eto, neke tvrtke francuske koje ulaze, dakle, otvaraju, šire se na hrvatsko područje i ovdje obavljaju određene gospodarske djelatnosti te zapošljavaju lokalno stanovništvo, s čime mi u Istri ovdje isto imamo nekih iskustava. U brojnim zanimanjima poželjno je znanje francuskog jezika, to je jedan plus više u vašem životopisu. Nadalje, dobivanje stipendije u frankofonskim zemljama. Eto, o tome se isto dosta već govorilo. Tu imamo, dakle, prednost studiranju, oni učenici koji žele odabrati francuski, otići negdje, dobiti međunarodno priznatu diplomu poznavanja francuskog, o čemu će isto Alka nešto kasnije možda reći. Tako da idem odmah dalje. Čuli smo isto tako da je to jezik diplomacije, jezik međunarodnih organizacija, za sve učenike koji imaju ambicije možda baviti se tim područjem rada, dakle Europska unija svakako, UN, UNESCO, Međunarodni olimpijski odbor, Međunarodni crveni križ i tako dalje. Francuski otvara vrata novoj kulturi, naravno, kao što smo već čuli u kratkim videima, nastava francuskog nije samo usvajanje vokabulara, gramatike, nije samo slaganje rečenica, to je putovanje u neku novu kulturu, to je, dakle, umjetnost, film, književnost, arhitektura, znanost, to je ključ koji nam omogućuje da razumijemo tu kulturu i da u njoj uživamo. Francuski je ugodan jezik za učenje. Dakle, razvijene metode poučavanja, suvremene metode bazirane na brojnim teorijskim i praktičnim radovima iz glotodidaktike. Osim toga, dakle, postoje neke sličnosti između hrvatskog i francuskog. Ovdje sam preuzeo neke infografike
od Francuskog instituta, koje već mi svi dobro poznajemo. Pa eto, i kolegica Loreana je već pokazala neke sličnosti između hrvatskog i francuskog. Dakle, to je, priča se još o jeziku kreativnosti koji ima neodoljiv naglasak, čak ni to nisu propustili prepoznati ovdje na ovom plakatu, i doprinosu jezičnoj i kulturnoj različitosti. Nadalje, to je jezik za učenje drugih jezika. Na tom tragu, dakle, on pomaže u učenju drugih jezika, posebito romanskih, španjolskog, talijanskog, portugalskog, rumunjskog, ali i engleskog. Možemo pričati o tome da je francuski jezik težak, da je u početku težak, da se ljudi neki boje francuskog jezika, i to smo već spominjali, da roditelji ne znaju kako bi pomogli djeci u učenju francuskog, ali eto, možda bolje da je malo teže u početku, da je nekakva poteškoća koju ćemo brzo svladati, a onda da ipak ide malo lakše nadalje. To je isto tako promicanje jezične raznolikosti. Dakle, govoreći francuski i bilo koji drugi strani jezik, doprinosimo zaštiti jezične raznolikosti u svijetu i izbjegavanju korištenja isključivo jednog jezika u svijetu. To su putovanja i susreti. Francuska je jedna od najposjećenijih zemalja u svijetu. Uz francuski jezik ugodnije posjetiti Francusku, bilo to možda nekakav turistički posjet ili razmjena. Mnogi se studenti odlučuju otići na Erasmus, mnogi će se učenici odlučiti otići na nekakvo putovanje ili razmjenu, ili isto tako stručnu praksu kada završe srednju školu ili fakultet, pa će im francuski isto tako biti jedan ključ, jedna vrijednost kojima će doći lakše do te razmjene. I evo, ja bih ovdje završio, ovo je bio jedan kratki pregled, i dopustio bih kolegici Alki Vrsalović da preuzme riječ. Hvala svima. Žim, trema me lovi, pa nisam se odmjutala. Alka. Marko, ti... D'accord, très bien, merci. Oui, ok. Vas-y, Alka. Merci. Ajde, bon, merci. Merci, Marko. Kao što je Marko već rekao, naime, ja se zovem Alka Vrsalović, profesorica sam u Gornjogradskoj gimnaziji. Cijelo vrijeme danas pričam ove vertikali. Imali smo priliku čuti učenike, a ja moram priznat da ja kada vidim ko su sudionici ovoga skupa, ja se ujedno osjećam i kao učenica ovoga skupa. Krenući od profesorice Tamare Zobenice, koja mi je predavala francuski u osnovnoj školi, profesorice Galjine Venturin, koja mi je predavala francuski u klasičnoj gimnaziji, i konačno, naravno, naša profesorica Vrhovac, koja mi je imala priliku predavati metodiku na Filozofskom fakultetu. Tako da, eto, dosta mi je ovaj jedan i emotivni trenutak. Mi ćemo malo pokušati, znači, ovaj dio predavanja iz teorije pretvoriti u praksu. Ja bih se samo kratko osvrnula na nastavu francuskog jezika u gimnazijama. Ovdje ću pričati prvenstveno o većini gimnazija. Kao što sami znate, u jezičnim gimnazijama ovih sati tjedno je nešto na sreću jezičara malo više, ali u većini gimnazija francuski se uči 2 sata tjedno. Galjina se lijepo osvrnula i na probleme u nastavi francuskog jezika i doista zahvaljujem na tom dijelu, pa ja neću sada tu više o tome ništa pričati, ali mislim da ste otprilike dobili jednu dosta jasnu sliku, realnu sliku stanja učenja francuskog jezika u gimnazijama. Pa tako treba napomenuti da se i mi borimo za tu svoju, ajmo reći, za taj svoj položaj u samim gimnazijama. Na početku smo pokazali koji su nam sve izazovi pri odabiru tog drugog stranog jezika. Znači, uvijek moramo se boriti sa talijanskim, španjolskim, njemačkim jezikom. Vrlo često učenici upravo odabiru
talijanski, španjolski jezik iz one priče lakšije. Međutim, evo, mi uvijek nađemo ipak neku svoju poziciju. Ako ništa drugo, barem se i po polove razredi. Tako da jako često je tu riječ o manjim grupama, što možemo izvući kao svoje prednosti. Jedno ovako više za učenike je prednost to što je doista jedna vrlo ugodna radna atmosfera na satovima francuskog jezika. Koriste se suvremene metode rada. Galina je spominjala kako smo jučer imali predavanje. Ja mislim da smo mi od jezičara imamo stvarno jedan vrlo povlašten položaj u smislu da nam se omogućuje slušanje vrhunskih i naših predavača i svjetskih predavača, tako da mislim da nastavnici francuskog jezika doista su potkovani svim ovim suvremenim načinima predavanja koje onda vrlo rado naravno prenose u samu nastavu. I kao što ovako ovim malo slovima sam pokušala pokazati, znači nastojimo da ta nastava, osim što je kvalitetna, u stručnom smislu definitivno bude i kreativna. I naravno nije ništa manje važno, možda drugi strani jezik i nije tako loša stvar kada smo preopterećeni razmišljanjem o polaganju državne mature. Znači učenici nekako ipak možda i neopterećeni ulaze, ali to je predmet koji oni mogu, ali i ne moraju odabrati na državnoj maturi. Marko, može molim te sljedeći slajd. Naravno, uz redovni program francuskog jezika, već je danas bilo spomenuto, pa ću tu doista pokušati biti što kraća, bez obzira što je riječ o drugom stranom jeziku, i mi posjećujemo kina, i mi posjećujemo kazališta, i mi imamo prekrasnu suradnju, evo ja ovom prilikom se stvarno Igu osobito ovdje zahvaljujem, imamo predivnu suradnju sa Francuskim institutom, COVID nas je sada malo spriječio tome da i učenike možemo dovesti u medijateku na one sve silne radionice koje nam institut nudi. Sudjelujemo na svim važnim događanjima, osobito u mjesecu frankofonije. I ništa manje bitno, bez obzira, kažem, što je drugi strani jezik, imamo mogućnost francuskog, odnosno dopušteno nam je da imamo francuskog lektora u nastavi. Evo ja ću konkretno reći za svoju školu koja je jedna opća gimnazija. Moj razred konkretno ima 2 sata, svaka 2 tjedna francuskog lektora, što smatram velikom privilegijom, odnosno velikim... Smatram da je njima to od izuzetne koristi. I naravno, isto ništa manje bitno, mogućnost polaganja ispita Delft Scholaire. Eto ga, Marko, može sljedeći slajd, molim te, hvala. Ja bih se sada kratko osvrnula na kazalištu nastavi. U njemu je već danas bilo jako puno riječi. Moram priznati da sam bila oduševljena ovim kostimima koje sam vidjela, pogotovo u osnovnoj školi, i shvatila da je možda i izazovnije održati kazalište u nastavi u gimnaziji, jer jednostavno moramo biti svjesni da mi sada već imamo problema sa našim pubertetlijama koji su dosta sramežljivi, a opet trebamo ih izvesti nekako na scenu. Zašto je kazalište u nastavi bitno? To su zapravo riječi o izmišljenim situacijama sa stvarnom komunikacijom na francuskom jeziku, i rekli bismo učenici su zapravo glumci vlastitoga učenja. Meni se kazalište u nastavi pokazalo kao odličan način približavanja francuskog jezika, te svladavanje svih prepreka na koje učenici nailaze prilikom učenja jezika. Oni su prilikom te glume uronjeni u frankofoni svijet, i ono što je izuzetno bitno, radi se na slušanju i na koncentraciji koja je i svima nama, koliko znamo, i odraslima potrebna, kako ne bi bila toj djeci koja su okružena svim i svačim. Jednostavno mi se čini da na toj koncentraciji je jako bitno raditi. Što se tiče polazničnog teksta, može nekad to biti gotov komad, može biti improvizacija. Kad smo kod improvizacije, onda već dolazimo i do talenata naših učenika. Vrlo često učenici su ti koji izvrsno mogu osmisliti neki tekst, pa taman da je prvo i na hrvatskom jeziku, a onda možemo krenuti u njegovo prevođenje. A imali smo ovdje tijekom današnjih predavanja riječ i o pjesmi. Pjesma može biti za početak izvrsno polazište kako krenuti u to kazalište.
Ja osobno zašto sam se uhvatila kazališta, čak i možda ja imam ljubav prema kazalištu i naravno svaki put imate nekakve afinitete. Baš da bi se bavila pjevanjem, mislim da moj učenik, da ne bih baš uspjela animirati svoje učenike, ali što se tiče mog iskustva sa kazalištem, moje iskustvo sa kazalištem je krenulo na inicijativu samih učenika. Oni su primijetili da njima nedostaje ta spontana komunikacija. Svatko od nas nastavnika zna da jednom učeniku jedna najobičnija rečenica kao što je jučer sam išla u školu može predstavljati brojne prepreke. Već od tog nesretnog pase kompozea do tih prepozicija i tako dalje. Moji učenici su dakle meni dali poticaj i rekli profesorice možemo li mi napraviti jedan kazališni komad. I onda smo mi krenuli, prvi puta sam, moram priznati, ja bila ta koja sam im sastavila u skladu sa njihovim nivoem znanja. Tu treba isto biti oprezan, a opet zapravo i napomenuti da učenici izgovaraju rečenice koje nalaze svakodnevno u svojim udžbenicima, ali je to sada jedan drugačiji moment kada oni nastupaju na scenu i kada taj zapravo udžbenik postaje živa riječ. Marko, možeš ovoga nastaviti. Zašto je učenicima to bitno? Kao što sam već napomenula, osobito u gimnaziji, odnosno osobito u toj, može biti i srednja škola, naravno i gimnazija, učenici su u toj dobi možda i najosjetljiviji, najsramežljiviji su, vrlo ih je teško otvoriti. Kazalište pruža taj rad na samopouzdanju, skladavanje. Alka, ugasila si mikrofon. To mi hvarka, ili kupi. Ok, ispričavam se. Et tu n'as plus qu'une minute. Ok, bon, merci. Znači, svladanje straha od nastupa, mislim da je jako bitno, zato što često kažemo i učenicima, ne morate jednog dana biti glumci, ali javnog nastupa vas nikad niko neće poštedjeti. Da ne pričamo dalje, sad ću skratiti malo. Otkrivanje vlastitog glasa na stranom jeziku. Smijemo se drugačije kada pričamo na stranom jeziku. Otkrivanje nekih talenata. Ne moramo nužno biti dobri glumci, možda smo dobri režiseri, možda smo dobri organizatori itd. Ono što je jako važno je isto stvaranje zajedništva. Oni si međusobno pomažu, oni uskaču i naravno sve to u konačnici stvara veću motiviranost kod učenika za učenje francuskog jezika. Može, evo ga, hvala. Ovo sam ja samo izdvojila, kao što je profesorica Zobenica rekla, kad vam trebaju slike, nikad ih nemate, jer samo radimo i onda zaboravimo ovjekovječiti. Ovo su konkretno dvije slike sa mojih dviju predstava, Asterix i Obelix u zemlji čudesa 2018. To je ovaj tekst o kojem sam pričala. Neću ja sada ovoga kako smo mi tu predstavu radili, koliko smo tu muka imali, ali konačno taj ponos koji je bio u njima, to se ne da riječima opisati. A sljedeća predstava bila ovaj Poisson. Tada sam ja već moram priznat bila dosta uvježbana jer sam imala priliku biti u Nici na jednom seminaru gdje sam naučila tehnike kako dijete uvesti, odnosno kako učenika uvesti u kazalište, kako predstaviti, kako napraviti uopće početak pripreme za jednu kazališnu predstavu. Tako da, eto, ovo nam je već jedan uspješni projekt. I za kraj bi samo rekla, sudjelujemo sa Francuskim institutom. Nažalost, COVID nas je spriječio. Htjeli smo plesati, neću uvijek otkriti jer vjerojatno ćemo i plesati, ali htjeli smo plesati, nažalost plesati nismo mogli, ali nadam se da će se i taj ples ostvariti. Za kraj bih samo rekla, kad je drugi, često im je u srcu prvi i nije bitno je li prvi ili drugi strani jezik, bitno je da svi volimo francuski jezik. Ja vam se lijepo zahvaljujem. Un grand merci Alka, c'était très bien. Tu peux te relaxer maintenant.